Ja bih samo zamolio ako se možete osvrnuti na jučerašnji nastup ministra Paladine u Hrvatskom saboru. Dakle, on se pohvalio sa 13 konstrukcijski obnovljenih kuća ili zgrada i 6 novoizgrađenih kuća obiteljskih kao rezultatom države u ove 2 godine. I također na sjednici odbora djelovao je kao da sugerira ljudima da odustanu od modela koje je država do sada zagovarala i da podnesu zahtjev da umjesto toga dobiju financijsku potporu za samostalnu obnovu, kaže to će se sada rješavati u 2 tjedna. To odustajanje u zamjenu za zahtjev za financijska sredstva. Pa mi smo od samog početka upozoravali i na sam zakon da nije dobar, pa se išlo u izmjene zakona. I definitivno, kako sada stvari stoje, ako država u 2 godine ne može riješiti ovaj problem i može obnoviti samo ovoliko malo objekata, što je smiješna brojka, možda bi uistinu građanima bilo bolje da krenu sami i da pokušaju dakle dobiti naknadu novčanu od države za taj posao. Ja mislim da je očito da ovakva vlada nije sposobna odraditi ovaj posao. To je sada sasvim jasno i to je priznanje ministra da jednostavno oni nisu dorasli ovom zadatku. Ja možda pitanje vezano za sutrašnje glasanje, malo pozorni socijaldemokrati koji kažu da su se dogovorili, ali da ne žele reći do sutra kako će glasati, da se ne bi kalkuliralo sa njihovim glasovima. Dakle, baviti se politikom, a politika je javni posao, i ne reći javnosti, građanima svoj stav, nije ništa drugo nego kukavičluk. Ja poštujem svakog čovjeka na ovom svijetu, kakav god stav imao, ako ima svoj stav, ako ga brani iz uvjerenja, ne iz nekakvog interesa. Zato sam i u jako dobrim odnosima s kolegama koji su možda ovdje u Saboru na potpuno suprotnom političkom spektru od mene, ali sam uvjeren da ono što govore, da to i misle i rade. Oni koji kalkuliraju, oni će morati odgovarati pred građanima i pred hrvatskom javnošću. Od toga neće pobjeći. Ne možete se vi sad kriti nekoliko dana, pa sutra nakon glasovanja što će onda? I tada ćete vi novinari pitati njih zašto su tako glasovali. Tako da nije mi jasna, nije mi jasan taj njihov izbor, ali ja sam bio uvjeren da vladajući neće skupiti 101 ruku. Dakle, evo, pričao sam tu i s kolegama novinarima prije par dana ovdje u Saboru, ali očito sam se prevario, vladajući su jako blizu toga sa socijaldemokratima i sa domovinskim pokretom. Čini se da će imati, brojao sam jutros, ako ove najave su nekakve, da će domovinski pokret, da će 4 zastupnika podržati, ako podrži 16 zastupnika socijaldemokrata, to je taman sa Vrkljanom, to je 101. U nas bi rekli coko. Dakle, to je to.